proizlazi iz njegovih ovlasti i iz njegove odgovornosti, ja sam stav stožer, koji su, mislim da se ne prevarim, 4 puta bili u razgovoru, od toga je 2 puta predsjednik bio osobno i njegovi predstavnici koji su tu, Emilica Burić, koji sigurno je relevantan. Prostite, gdje je Dejan Jović, on isto gore bio kod dok ste nikao? Ne. Ne. Mogu li poslije odgovarati, samo da reći. Predsjednik ima, predsjednik u svome savjetu za branitelje ima onaj, branitelje. Malo sam emotivan jer ovaj prvi dio, ovaj film, ja sam jedan bio dobar toj priči, pa mi oprosite za greškali, da se koncentriramo. Da se koncentriramo na ovo što...